Poštovana gospođo predsjednice, draga Nataša, gospođo predsjednici, danas je veliko zadovoljstvo biti ovdje u društvu ljudi čije države i Hrvatska imaju uzorne i odlične odnose i tome u dobroj i značajnoj mjeri treba zahvaliti i članstvu u Europskoj uniji. Da ga nije bilo, vjerujem da isto ne bi bilo loše, ali ne bi bilo ovako dobro. Prije 20 godina ja sam tamo završio svoju diplomatsku karijeru i sjećam se tih događaja kada je Romano Prodi bio u Gorici i kad sam sa zadovoljstvom gledao kako Slovenija ulazi u Europsku uniju, bez imalo zavisti, računajući i nadajući se da će moja zemlja, moja Hrvatska, slijediti taj put puno prije nego što je na kraju slijedila, a trebali smo čekati još 9 godina. Nije sve u ispunjenju kriterija, nažalost puno i previše toga je u politici, pa tako i činjenica da države poput Albanije nisu otvorile nijedno poglavlje, Makedonija, Sjeverna Makedonija, Crna Gora, tu i Srbija koja se mora odlučiti definitivno gdje ona politički, vrijednosno i strukturno pripada. Međutim, sve te države zajedno, kad ih stavite na okup, imaju BDP, nominalni BDP, kategorija varljiva, ali time mjerimo, manji nego Hrvatska i Slovenija zajedno. Dakle, to je u ekonomskom smislu malen izazov, neću reći zalogaj, ali zaista malen izazov i malena glavobolja za nekoga tko bi htio naći rješenje. Ali očito ne želi, jer za to ne možemo kriviti ni Kinu ni Rusiju. To je naš problem. I netko to zaustavlja, netko to štopa. Ja hrvatske odnose sa Slovenijom, našim domaćim, mogu ocijeniti kao izredne, odlične u zadnje vrijeme, zadnje godine. A što se tiče stava hrvatskih ljudi o Europskoj uniji, ne mogu govoriti u ime svih, ali sve ukazuje na to da su ljudi zadovoljni Europskom unijom, da im je tamo ok, da je Hrvatska imala svakako koristi od članstva u Europskoj uniji, ali da nažalost nije iskoristila ni blizu dovoljno koliko je mogla iskoristiti, a moramo iskoristiti jer ćemo se uskoro, nadam se, naći u onom društvu država koje više ne dobije, nego daje. Do sada je bilo po onoj slovenskoj, podarim, dobim, međutim, netko je naveo primjer Portugala, ima i takvih država koje su u jednom trenutku malo stale. Hrvatsku ne vidim kao nekoga ko stoji i ko je statičan, nego nekoga ko napreduje cijelo vrijeme. Europska unija je jedan jedinstven prostor i vrijednosti, ali nikako ne jedna uniforma i nikako ne jedan režim postrojavanja. Europsku uniju čine, krenemo li samo od ovog našeg društva, pa onda i prema sjeveru, i prema jugu, i prema istoku, u velikoj mjeri nacionalne države, stari identiteti, narodi i nacije, transformirani u nacije, koji postoje jako dugo. I to je nešto što ne samo da se ne može, nitko to ni ne želi izbrisati. I zato kad govorimo i kad netko govori da bi Europska unija možda trebala govoriti jednim glasom, onda treba definirati čije je to glas, čije su to glasnice, čija je to glava, jer mislim da to nije realno. I mislim da u jednom trenutku moramo mi sami odrediti koliko je dovoljno, jer mantra ever closer union je, recimo, jednu staru, prastaru demokraciju, najstariju od svih, britansku demokraciju, izgurala iz Europske unije. Barem to oni tako kažu, a ja iz iskustva znam da to tako u velikoj mjeri jest. Moramo naći nekakav srednji put razuma između s jedne strane dogme i slijepe vjere u nešto, i s druge strane ekstremne skepse, da skepsa nije loša, ali ekstremna skepsa nije dobra, nije konstruktivna. Dakle, nekakav put razuma da se s nečim što je dobro za sve nas zadovoljimo, da pokušamo u svoje društvo dovesti oni koji su nam tu blizu, a to su države Zapadnog Balkana, uglavnom bivše Jugoslavije, ali ne samo bivše Jugoslavije, a one koji to nisu, e, tu je već nešto što, bojim se, nadilazi naše mogućnosti, jer Europska unija nije Sjedinjene Američke Države, nije Peking. I možda je dobro da nije. Na tome koliko ćemo shvatiti tu stvarnost i o tome koliko ćemo shvatiti i prihvatiti taj nekakav srednji razumni put, mislim da ovisi i naša budućnost. Mi smo sa
jedinstvenim tržištem, sa single market, internal market, zovite ga kako hoćete, nije isto, ali slično. Zadovoljni, on je dobar za Hrvatsku i znam da nosi još mnoge mogućnosti za Hrvatsku. Prostor slobodnog kretanja, ljudskih prava, sve je to nastajalo putem. Tako nije bilo ni 51. godine, ni 57. godine, ni 67. godine. Neke od vrijednosti koje danas uzimamo i u koje vjerujemo, ja na primjer u veliku većinu, su do prije 10 godina bile vrlo kontroverzne. Više nisu. Društva se mijenjaju, mlade generacije prihvaćaju nove vrijednosti, koje su starijim generacijama ili ljudima koji ne žive u velikim gradovima, strane, čudne, teško se prilagođavaju. Onaj tko želi mijenjati ljude, a ovo je postupak u kojem svi mi na neki način svojim djelovanjem utječemo na ljude i pokušavamo ih malo promijeniti, u tom procesu se ne smiješ odmetnuti od ljudi i otići predaleko od njih. To nije populizam, to je put između dogme i totalne skepse, to je put razuma i u njega kad su odnosi među državama i nacionalna politika jedino vjeruje, sve drugo vodi u sukob. Srećom, ovo ovdje društvo je zdravo društvo, čak i sa mnom, i vjerujem da će to tako i ostati. Hvala. Hvala, poštovani predsjedniče Šuljo, izvolite.